Načelnik općine Goražde Muhamed Ramović sa saradnicima danas je organizirao prijem za 17 volontera koji su u proteklih godinu dana obavili volonterski staž u općini Goražde. Volonteri su stekli vrijedna znanja i bili su jako uspješni, rečeno je tokom prijema, te istaknuto da će općina Goražde osigurati i sredstva za polaganje državnog, odnosno stručnog ispita za svih 17 volontera. Predstavnici općine Goražde danas su ispratili još jednu grupu volontera. Riječ je o 17 mladih, visokoobrazovanih ljudi koji su u proteklih godinu dana uspješno obavili volonterski rad u općini Goražde. Danas je načelnik sa saradnicima organizovao svečani prijem za 17 volontera, dakle mladih ljudi različitih zanimanja koji su u proteklih godinu dana imali priliku da steknu prvo radno iskustvo u službama općine Goražde. Naravno, moram istaći da općina Goražde već duži niz godina ima ovakvu vrstu projekta i nakon ovoga raspisuje se dakle novi javni poziv gdje će mladi ljudi imati priliku da steknu prvo radno iskustvo. U općini Goražde trenutno imamo isto 5 volontera koji su putem projekta Zavoda za zapošljavanje također dobili priliku da steknu pravo radno iskustvo. Općina Goražde kao i sam načelnik posvećuje zaista značajnu pažnju ovom pitanju da bi se pružila prilika mladim ljudima da mogu da steknu prvo radno iskustvo, da bi imali dakle priliku da apliciraju na neki od javnih poziva, odnosno radnih mjesta u općini Goražde, naravno u Bosni i Hercegovini. Iskustvo koje su stekli volontirajući u općini Goražde od velikog je značaja za mlade koji su u proteklih godinu dana imali priliku naučiti kako funkcioniše organ uprave, upoznati se sa kancelarijskim poslovanjem, radom sa strankama i svim ostalim vještinama koje će im bez sumnje koristiti u budućnosti. Stekla sam jako vrijedna iskustva koja će mi pomoći da nađem svoj posao. Naravno u struci radila sam u okviru službe za financije, trezor, privredu. Ja bih da se zahvalim svima u okviru moje službe, načito šefce Nis Lapo kao i načelniku koji nam je pružio mogućnost da steknemo ovo stručno osposobljavanje. Imali smo priliku da dosta toga naučimo od uposlenih u općini, na čemu bi se htio i da zahvalim, a našto je načelnik općine Goražde koji nam je omogućio ovaj projekat da steknemo prvo radno iskustvo i da znači steknemo određena iskustva kako bi bili konkurentni na tržištu rada i kako bi prije došli do posla. Načelnik općine Goražde Muhamed Ramović zaželio je ovim mladim ljudima mnogo sreće i uspjeha, te obećao da će općina Goražde izdvojiti sredstva za polaganje državnog, odnosno stručnog ispita za svih 17 već bivših volontera. Načelnik Ramović danas je najavio i raspisivanje novog javnog poziva za još 10 visokoobrazovanih volontera.